Političkim aktivnostima ove nedjelje pridonio je i HSP. Osvrnuli su se na najavu odustajanja od gradnje mosta preko Drave, poskupljenje struje i plina, najavu povećanja cestarine, stečajeve, najavu zabrane isplate plaća bez poreza i doprinosa. Zbog svega toga poručili su HSP-u potrebno je hitno reagirati. Jer kako kažu, travanj je prošao, a od vladinih najava velikih natječaja koji će promijeniti Hrvatsku nema ništa. To je bila priča kojom se htjelo stvoriti dojam da vlada nešto radi, osim što povećava poreze, podiže cijene, smanjuje plaće, najavljuje otpuštanja i zapravo nema niti jednu poticajnu gospodarsku mjeru iz koje je moguće vidjeti da se mijenja trend. HSP stoga traži hitnu reakciju te poziva vijećnike Skupštine Osječko-baranjske županije da zatraže dolazak vlade u Osijek, a kako bi se održala posebna tematska sjednica vezana za navedene probleme.